Gospodine Franceski, mnogi naši kulturnjaci, pa općenito i sugrađani iz Splita, tvrde da je Splitska galerija umjetnina jedan od najljepših kulturnih prostora u našem gradu. Kako ta konstatacija djeluje na vas, obzirom da ste vi ravnatelj? Pa ta konstatacija u svakom slučaju djeluje nadahnjujuće. Ja se naravno slažem s njima. Što se tiče same arhitekture, riječ je o jednom vrlo važnom klasicističkom objektu koji je sa vrlo dobrom adaptacijom 2009. godine otvoren kao suvremeni muzej zbirke koja obuhvaća razdoblje od 14. stoljeća do današnje umjetnosti. Ono što je posebno lijepo u svemu tome da osim naših sugrađana, to isto tako mišljenje imaju i mnogobrojni stranci i turisti koji u njemu mogu vidjeti nešto što je njima stilski u tom razdoblju poznato, ali osjećaju da postoji jedna lokalna različitost, odnosno kako su umjetnici u svim onim društvenim kontekstima koji su obilježavali ovaj prostor od Venecijanske republike, Austro-Ugarske, Jugoslavije i tako dalje, do Republike Hrvatske, interpretirali ono što je bilo tada relevantno što se tiče naravno svjetske umjetnosti. Ono što ja i čime ja osobno nastojim pridonijeti je otvaranje muzeja mnogobrojnim inicijativama i naravno priređivanje što više i što kvalitetnijih izložbi, jer kod nas trajanje izložbe dulje od mjesec dana nema smisla, jer naravno izložbe koštaju i dok traju, a s obzirom na veličinu grada, zapravo izložba je konzumirana u mjesec dana. Dakle, mi prosječno mjesečno otvaramo dvije izložbe, jedna u većem, jedna u manjem izložbenom prostoru. Trudimo se da napravimo jedan balans između zapravo više stvari, da prezentiramo domaće umjetnike. Baš sam htio pitati, koji su vam kriteriji u odabiru tih tematskih izložbi, nekakvih kulturno-umjetničkih zbivanja, događanja, manifestacija kada je u pitanju ovaj ekskluzivni prostor? Uvijek je naravno kriterij umjetničke kvalitete. Sad mi naravno imamo samostalne izložbe umjetnika, imamo i izložbe koje su ili se bave pregledom jednog povijesnog razdoblja ili nekog danas zanimljivog fenomena koji obilježava vizualnu kulturu. Tako ćemo ovo ljeto imati izložbu koja se bavi jednom činjenicom, a to je zašto je suvremenim umjetnicima arhitektura toliko zanimljiva. A prije te izložbe imat ćemo retrospektivu Dinka Kovačića, imat ćemo jednu radionicu arhitekturi, tako da će ta umjetnost na kraju, ta izložba na kraju problematizirati to veliko područje koje suvremenu umjetnost obilježava. Gospodine Franceski, ovdje se i održavaju ne samo izložbe eminentnih umjetnika, nego i neka korisna društvena događanja, zbivanja obzirom na središte Splita i Dalmacije. Često mi razmišljamo o tome šta bi bila svrha muzeja danas. U današnjoj civilizaciji, kulturi. Tu se naravno pojavljuju i osmišljavaju različite muzeološke koncepcije, ali ja mislim da je zapravo pitanje vrlo jednostavno. Treba samo pratiti ono što suvremeni umjetnici rade i to primijeniti na ono što je muzeološki dio posla. S obzirom da je današnja umjetnost referencijalna, da je interaktivna, da je participativna, naravno da onda ako mi se bavimo takvom umjetnošću, trebamo njene principe i primijeniti u našoj praksi. Pa prema tome trebamo ići u participativne umjetničke projekte. Jedan od njih je Vrt prošlosti i budućnosti koji traje već 2 godine. On se naravno formljuje se jedan vrt, ali istovremeno učenici uče o tome šta je permakultura, umjetnici nam govore o tome šta je značaj biljnog svijeta u današnjoj kulturi i civilizaciji. Isto tako time prezentiramo dakle jednu umjetničku praksu, ali i govorimo o onome što nam je bitno za našu kulturu, a to je naravno harmonični odnos svih segmenata, gdje kultura više nije naravno isključivo elitna, već ona ulazi u sve pore svakodnevnice i zapravo
Funkcija muzeja je da utiče, da razvija, da stvara vizualnu kulturu. Dakle, da obogaćuje naše živote, da mi kroz umjetnost učimo. Jer ima umjetnika danas u vremenu kao što je Braco Dimitrijević, koji izričito napominju da zapravo pitanje, osnovno pitanje umjetnosti nije estetsko, već da je umjetnost jedna od najvažnijih spoznajnih disciplina koja omogućuje ljudima da prežive. I istina je, kao što postoji uzrečica koja nije uzalud, da slika govori tisuću riječi. Je? A to upravo sada možemo vidjeti na izložbi Feđe Klarića, Splitske 70. Jer je on veliki majstor naracije i anegdote i on je prizor koga on fiksira. Nam točno govori, vi iz tog prizora možete vrlo lako razlučiti kakav je bio kontekst tog događaja, šta mu je prethodilo i šta će se nastaviti kako što sve skupa završiti. Vaš kulturni rad osjetili su u jednom vremenu Riječani pa Zagrebčani, djelovali ste i diljem Lijepe naše. Kad to usporedite, je li vam teže ili lakše raditi u srcu Dalmacije ili u drugim krajevima Hrvatske? Pa, znate, ja sam rođen u Zadru, otac mi je Omišanin, majka mi je Šibenka, prema tome Dalmacija je zapravo, ajmo reći što se tiče regije i kraja, moja domovina, tako da mi je naravno ovaj splitski mentalitet blizak i u njemu se osjećam kod kuće. I za kraj, jedna poruka Splićanima, ne trebaju brinuti za kulturna splitsko-dalmatinska zbivanja tijekom ove godine? Ne, oni o tome ne trebaju brinuti, o tome brinemo mi. A ono što oni trebaju u što većem broju dolaziti, posjećivati muzej. Jer možda toga nisu svjesni, ali to će imati velikog utjecaja na njihove živote. Hvala vam na razgovor. Hvala vama.